ovdje ste kako bi predstavili i lag, kako lag i konoplja, evo, jedna od tema je naravno ovdje davanja i uzgoj konoplje, gdje se tu lag nalazi? Pa, prvenstveno dobar dan. Ovo je, kao što ste sami rekli, jedno od naših redovnih aktivnosti koje provodimo u sklopu mjere 202, odnosno u sklopu svih aktivnosti radi animiranja stanovništva i poljoprivrednih proizvođača na ruralnom području Laga, Zrinska Gora, Turopolje. Na ovoj radionici Lag je jedan od suorganizatora uz grad Glinu i uz Hrvatsku savjetodavnu službu, tako da nastojimo približiti stanovništvu na ruralnom području sve aktivnosti, sve moguće potencijalne izvore prihoda, jer znamo i sami da je velik dio poljoprivrednih površina na području našega Laga zapušten uslijed ili ratnih djelovanja ili jedan dio je i miniran. Tako da pokušavamo kroz niz tih naših aktivnosti pokrenuti poljoprivrednu proizvodnju, približiti nove oblike poljoprivredne proizvodnje stanovništvu na ruralnim područjima. Tog stanovništva je, s obzirom na proširenje Laga, sve više. Koliko je sad stanovnika obuhvaćeno ovim Lagom? Pa ovako, s obzirom da se Lag Zrinska Gora proširio, tokom 12. mjeseca su donesene odluke o pristupanju novih jedinica lokalne samouprave, a to je sve naša skupština potvrdila u prvom mjesecu. U ovom trenutku Lag Zrinska Gora Turopolje ima preko 2200 kvadratnih kilometara prostora i preko 90.000 stanovnika, što nas čini jednim od najvećih lagova u Republici Hrvatskoj. A recimo usporedbe radi, recimo područje našeg Laga je, da se ne uvredi niko od župana, ali veće od velikog dijela hrvatskih županija, recimo Virovitičko-podravske, Međimurske, Krapinsko-zagorske i tako. Jeste već imali ovakva predavanja u drugim mjestima, ako da, gdje? Ovakva predavanja što se tiče uzgoja industrijske konoplje nismo imali. Na temu industrijske konoplje ovo nam je prvo predavanje, međutim mi kontinuirano provodimo predavanja i o mjerama ruralnog razvoja i o novim oblicima poljoprivredne proizvodnje, o svemu onome što naše članstvo zanima i što bi im na neki način moglo pomoći u njihovom bavljenju poljoprivredom i u ostvarivanju dohotka na ruralnom prostoru. Dakle, takve aktivnosti provodimo kontinuirano čitavo vrijeme. Ovo predavanje o konoplji je prvi put i prvi put u Glini? Ovo je prvi puta da radimo predavanje na temu uzgoja industrijske konoplje i prvi put radimo ovdje u Glini. Došlo je na inicijativu grada Gline i Hrvatskog zavoda za poljoprivrednu savjetodavnu službu. Hvala lijepo. Eventualna odluka o promjeni imena Hrvatskog doma, je li u ovom trenutku u Glini moguće? Pa u ovom trenutku ja mislim da nije moguće. To je odluka koja je vezana uz odluku gradskog vijeća. Znači, gradsko vijeće može donijeti bilo kakve odluke vezane uz imenovanje i neimenovanje bilo kojih objekata na području grada Gline i u ovom trenutku nije postojala takva inicijativa da dođe do promjene imena Hrvatskog doma u Glini. A što se tiče mogućih nasada konoplje, ima li zainteresiranih na području grada Gline? Evo, predavanje je ovdje, puni se polako Hrvatski dom, dolaze li ljudi pitati? Pa je, ovo je jedno vrlo interesantno predavanje. U stvari, konoplja je jedna tema koja se vrti u razgovorima već više mjeseci, jedna vrlo zahvalna biljka koja nažalost nije u zadnjih godina imala onu svoju upotrebu i primjenu koju može imati. To je jedna biljka koja od, da ne kažemo, od korijenja pa do vrha stabljike je iskoristiva. Kod nas se samo koristi jedan njen mali dio koji je u dijelu te medicinske zaštite, međutim, evo, želja je svih i postoji saborska procedura da konoplja ide u jedno iskorištavanje cijele stabljike. Ona je vrlo zahvalna jer ne zahtjeva
pretjerano veliku zaštitu i posebno je nama interesantno na ovim područjima, ruralnim područjima od posebne državne skrbi, gdje je velika većina nasada, u stvari velika većina zemljišta u prilično lošem stanju. Konoplja se može tu dosta brzo postaviti i ono što je interesantno za područje gdje je manje više, nazovimo to, siromašnije poljoprivredno stanovništvo, ona startno ne iziskuje velike troškove. Ta zainteresiranost je u stvari se pokazala i sa ovom jednom edukacijom na koju smo mi uspjeli dovesti ljudi iz Ministarstva poljoprivrede i savjetodavne službe. Isto tako pokušavamo uključiti i ovu lokalnu akcijsku grupu Zrinska gora Turopolje, u kojem je sad i Glina, i Petrinja, i Lekenik, i Martinska Ves, i dijelovi Siska, i dijelovi Velike Gorice. Znači, i da preko lokalne akcijske grupe se to širi. Mislim, jedna interesantna tema, nadam se da će posjećenost biti dobra. Vi ste inicijator ovog predavanja. Kako je došlo do toga da Glina baš bude izabrana kao prvo mjesto za predavanje o konoplji? Pa ne znam da li je Glina prvo mjesto, nismo išli u tu analizu, evo, kažete da je, pa zato što pojavila se jedna kritična masa zainteresiranih ljudi koja je uspjela to organizirati. Evo, drago mi je ako je to istina da je Glina prva koja radi jednu tako malo veću edukaciju, veću promidžbu, znači nasada konoplje u Republici Hrvatskoj. Ili to istovremeno i u skladu sa razvojem poduzetništva u odnosu na grad Glinu i na napor da se u Glini stanovništvo zaposli na bilo koji način? Pa normalno. Jedan od svih strateških dokumenata grada Gline u zadnjih desetke godina je razvoj poljoprivrede. Normalno da je svaki takav proizvod jedan od preduvjeta razvoju poljoprivrede na području grada Gline. Mi sad pokušavamo animirati stanovništvo i ljude da si nađu neki proizvod ili neku kulturu koja bi im bila u svakom slučaju prihvatljivija za rada i za zaradu. Ono što je interesantno po svim tim informacijama, evo, ja ću danas saznati puno više nego što sam do sad znao, je da konoplja po hektaru ima puno bolji prihod financijski nego što, na primjer, ima ono o čemu mi stalno pričamo, o kukuruzu, o pšenici. Tako, trebamo malo ljude odmaknuti od onih svojih starih navika da je samo kukuruz taj koji se treba saditi, to je to. Ovo je samo jedno od vaših iniciranja u svrhu razvoja Gline. Recite mi, koje je po vašem mišljenju najvažniji napor koji ste poduzeli da u svrhu razvoja? Pa ovaj dio sad priče koji je vezan uz razvoj poljoprivrede, tu sad je pripremi prema ministarstvu i subvencije u poljoprivredi, dosta velik napor smo imali u zadnje dvije godine sa vrlo kvalitetnom udrugom prilikom osnivanja, to je udruga pčelara, gdje je isto tako vrlo interesantno za razvoj poduzetništva na neki način na ovim prostorima. Evo sad u dijelu infrastrukturnih projekata koji se pripremaju za mjere 7.1, 7.2, 7.4 koje idu vrlo brzo i financiranje iz europskih fondova, pomoći malo prilikom pri ovoga olakšavanju uvjeta za tvrtku Drvni centar u Glini. Evo, radi se. Sad, koliko smo u tome uspješni, ljudi će sami procijeniti. Hvala lijepa.